We ask the question, what is needed in the world? Is that going to be? U ovoj kući na Zagrebačkoj Šalati rođena je Vesna Pusić, hrvatska ministrica vanjskih poslova i europskih integracija. Otac Eugen, pravnik akademik, stariji brat Zoran, pokretač brojnih građanskih inicijativa. Pusićeva je doktorirala sociologiju. Krajem 70-ih aktivno se uključuje u feministički pokret. Supotpisnica je pisma kojim se javno od Franje Tuđmana zahtjeva ostavka. U politiku se aktivno uključuje 97. Ostala je zapamćena njezina izjava kako je Tuđmanova vlast vodila agresivnu politiku prema Bosni i Hercegovini. U intervjuu za Al Jazeera odgovara haškom tužitelju Serišu Bramercu na poziv da Hrvatska razmisli hoće li i dalje obilježavati akciju Oluje. Komentira rehabilitaciju Draže Mihajlovića te objašnjava ulogu na sastanku prijatelja Sirije u Istanbulu. Hoće li podrška sirijskoj oporbi zakomplicirati milijunski posao INE u toj zemlji? Gospođo Pusić, dobrodošli u program Al Jazeera. Zbog vaše izjave da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, prozvani ste nacionalnim izdajnikom. Međutim, sada ne odbacujete razgovor o trećem entitetu u Bosni i Hercegovini, odnosno o hrvatskom entitetu. Mislim, to je sve sastavni dio potpuno istog pristupa. Dakle, agresivna politika koju je u 90-ima Tuđmanova vlast vodila prema Bosni i Hercegovini dok je trajao rat, je urodila mnogim, ne samo nesrećama onda, nego i političkim poteškoćama koje smo i mi kao zemlja imali, a po mom mišljenju i Hrvati u Bosni i Hercegovini. I mislim da se, ne samo da mislim, nego sam i znala iz te pozicije suprotstavljala se toj politici ne 2001. nego 92. i 93. kad je ona vođena. Pri punoj svijesti između ostaloga i da će vrlo visoku cijenu platiti bosansko-hercegovački Hrvati za tu politiku. To se također dogodilo. Dakle, ako čvrsto žmirite, ne znači da se činjenice mijenjaju. Činjenice, nažalost, ostaju i odoljevaju. I ta je, između ostalog, ne samo ta, ali i ta politika došla na naplatu. I Hrvati u Bosni i Hercegovini su danas, objektivno govoreći, dosta teškoj poziciji. Politički gledano, gospodarski su dosta uspješni, koliko se vidi, ali politički, u smislu političke reprezentacije, su u najslabijoj poziciji. E sad, za stabilnost Bosne i Hercegovine, po mom mišljenju, je ključno da sva tri naroda tamo ostanu i funkcioniraju i rade na dobrobit zajedničke zemlje. Što se Hrvata tiče, oni, niko ih ne može natjerati da ostanu. Oni mogu otići u Hrvatsku, većina njih ima hrvatske putovnice, te će postati 1.7.2013. evropske putovnice. Prema tome, da bi ti ljudi ostali tamo i doprinosili napretku Bosne i Hercegovine i stabilnosti Bosne i Hercegovine, oni to moraju htjeti. Da bi to htjeli, moraju vidjeti neki svoj stvarni utjecaj i stvarni ulog u budućnosti i koristi od razvoja i pozitivnog razvoja Bosne i Hercegovine. I zato mislim da treba biti moguće razgovarati o načinima na koje se to može postići. To ne znači da je to treći entitet. Možda je neki drugi način. Ja nisam. To je bila moja ideja. To je očito da niko nije spreman baš previše razgovarati o promjeni te strukture. Iako moje mišljenje je da se mora moći razgovarati, to ne znači da će se odmah dogoditi, ali mora se moći razgovarati. Ima i drugih ideja da se promijeni izborno zakonodavstvo u Bosni i Hercegovini, dakle, odnosno naročito u federaciji, ali i Bosni i Hercegovini. Drugim riječima, da se postigne to da dok postoji etnička reprezentacija, ja nisam veliki prijatelj etničke reprezentacije, ali smatram da ako u jednoj zemlji postoji etnička reprezentacija, ona mora biti jednaka za sve. Dakle, ne može biti jedna za Srbe, druga za Bošnjake, treća za Hrvate. Da, pa kako gledate na to da jedna strana nameće političke predstavnike druge strane? To nije dobro. Gledam na to negativno i baš zato tvrdim da treba, možda je neko rješenje, dakle, neki novi model izbornog sustava,
Ne zato, mislim da i nisu Hrvati u toj poziciji, da je neka druga, da su Srbi ili Bošnjaci u toj poziciji, isto bi bilo loše za Bosnu i Hercegovinu. Yes. Ne može se graditi pozitivno jedna zemlja ako se nešto radi sa figom u žepu. Vaš gost Lagumdžija se zalaže za jedan čovjek, jedan glas. U jednom idealnom svijetu, u jednoj idealnoj situaciji, i ja se zalažem za to. Ali znači li to pitanje... da on politički nerealan? Pa, slušajte, svako može imati cilj po poznatom Markuzeom, budimo realni, tražimo nemoguće. Moraš si postaviti više ciljeve nego što možeš u datom trenutku realizirati. Cilj nije pitanje. Cilj je, to je princip demokracije. Pitanje je samo... Demokracija nije sama sebi svrhom. Ona je način za postizanje najmanje nepravednog i najmanje diskriminirajućeg društva koje je čovječanstvo do sada poznat. Pitanje je kako do tog cilja možemo doći u situaciji u kojoj jesmo, ne u idealnoj situaciji. U Bosni i Hercegovini imate u ovom trenutku naprosto predstavljanje ljudi ili biranje u predsjedništvo ljudi, na primjer, koji predstavljaju konkretno Bošnjake, Srbe, Hrvate. I onda ih moraju konkretno predstavljati. Da li je to najbolje? Pa ne, ja isto mislim da bi bilo najbolje da bude onako, Thomas Jefferson. Ali nije. Ne. Nego je sad je tako. Pitanje je kako možete postepeno eventualno doći do neke situacije u kojoj, recimo, neka savršenija demokracija funkcionira. Ali za sad je pitanje da se ljudi osjećaju predstavljeni i da budu predstavljeni. Kako onda gledate na bojkot gospodina Zlatka Lagumdžije tijekom posjeta premijera Zorana Milanovića Bosne i Hercegovine? Pa, moje mišljenje je to bila krivi potez. Da je to nije trebalo se dogoditi i da to nije bio pogođen ili pravi potez, ali to ne znači da sad nakon toga se ne surađuje ili ne razgovara. Kad će biti ovaj razgovor emitiran, već će iza vas biti sastanak sa gospodinom Lagumdžijom u Zagrebu. Što je primarni povod tog sastanka? Suradnja u regiji, u prvom redu suradnja između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a onda i jedna tema na kojoj smo se mi dosta angažirali, a to je pomak Bosne i Hercegovine na putu prema provedbi ovog plana za članstvo u NATO-u. Uvjet za to je bio dogovor oko ove vojne imovine. On je postignut između 6 stranaka u Bosni i Hercegovini i sad to treba pretočiti u zakone i početi registrirati tu imovinu. Naše mišljenje u Hrvatskoj je da bi bilo izrazito važno i za Bosnu i Hercegovinu, ali i za cijelu regiju i stabilnost cijele regije, da na Chicago summitu, NATO summitu, se da Bosni zeleno svjetlo, odnosno da se decidirano donese odluka kad će početi i provedba tog mapa takozvanog. On je dat Bosni i Hercegovini, ali je suspendiran, ne provodi se. Ovaj uvjet je udovoljen i mi smatramo tu u Hrvatskoj da bi bilo važno da se na Chicago summitu odluči o provedbi. Ja sam sa državnom tajnicom Clinton o tome razgovarala i sa generalnim sekretarom NATO-a Rasmussenom i sa nekim kolegama još drugima unutar zemalja članica Europske unije, tako da... Lobirali ste za ulazak Bosne i Hercegovine u NATO? Pa mislim da je to važno. Ima dosta zemalja koje se slažu s tim i koje su na istoj strani, ali mislim da je to važno. To je pomak. Važan pomak koji je Bosna i Hercegovina napravila i mislim da ga treba prepoznati i na ovoj razini. Dakle, razgovarat ćemo i o tome. Neki su zamjerili što je izostalo službeno stajalište oko ovog procesa moguće rehabilitacije Draže Mihajlovića. Kako vi gledate na to? Rekli ste da je to žalosno što se događa i da u principu Hrvatska nema što komentirati. Dvije stvari su ovdje važne. Prvo, rehabilitacija kvislinga iz Drugog svjetskog rata je uvijek tragična za onu zemlju u kojoj se to događa decenijama kasnije, jer znači da ima još puno posla u reformama vlastitog političkog prostora. Ništa drugo ne znači.
takav jedan potez neće promijeniti povijesne činjenice. Povijesne činjenice i dalje ostaju povijesne činjenice. Dakle, ali će dati jasan politički signal. Čega? Recimo, povjesničarka Prpa smatra da iza toga stoji aktualna vlast. Pa to je, kao što sam rekla, problem Srbije. Ja se slažem da sam ja u Srbiji ili da se to događa u Hrvatskoj. Ja bi se jako uzrujala. A što ako bude rehabilitirana? Ali to je njihova borba koju oni moraju unutar svog društva dobiti. Ne? To ne može niko za njih to njima riješiti. To moraju oni dobiti što se nas tiče. Mislim, da nas je potpuno jasno. Ni ustaše, ni četnici nisu formacije koje bi mi na bilo koji način priznavali, rehabilitirali, bilo na koji način se s njima povezivali i gledamo ih u potpuno istom kontekstu. Prema tome, ovo da se ta tema otvara u predizborno vrijeme znači da neko procjenjuje da na tome u tom društvu još možeš dobiti glasove. I to je zapravo najtragičnije što se nas tiče. Vrijeme za odraslost. Mi moramo postati jedna odrasla, ozbiljna zemlja. Srbija ide kroz izbore. Ja se nadam da će to proći, kad dobro prođe, dakle bez nijakvih sukoba i ovakvih stvari. Kad dobro prođe, Hrvatska treba surađivati sa svakom vlasti koja tamo bude izabrana. Međutim, ova praksa koju smo imali godinama da se malo poprave odnosi, onda se rade neke ovakve zapravo političke abominacije, ako hoćete, u izborima zato da bi se eventualno privukao neki glas, pa se onda temeljem toga druga strana reagira, pa se odnosi usurvaju opet na gdje su bili pred ne znam koliko godina, pa onda opet provedete godinu dana gradeći neke normalne odnose u kojima ljudi mogu živjeti i poslovati. Pa onda su opet izbori s druge strane. Pa zapravo se opet je Hrvatska odlučila ignorirati ovo. To je, po mom mišljenju, prvi korak prema tome da je Hrvatska sada u drugačijem stanju. Mi nećemo sudjelovati i ne trebamo, po mom mišljenju, sudjelovati u srpskim izborima. Oni neka sebi obave izbore kako mogu. A kad prođu mogu, izbori i ako rehabilitiraju Draža Mihajlovića? Onda ćemo vidjeti s kim surađujemo. Što se tiče odnosa sa Srbijom, vi predlažete međusobno povlačenje tužbi. Kada bi moglo doći do potpisivanja tih prvih bilateralnih sporazuma? Ako pronađemo načina, a to se upravo sad i pripreme, o tome razgovara između dvije zemlje, ali de facto prava realizacija, mislim da nakon srpskih izbora se može početi provoditi, da se vidi da li bi se moglo doći do takvog međudržavnog sporazuma. Ako je moguće doći do takvog međudržavnog sporazuma, onda po mom mišljenju je moguće staviti na dnevni red pitanje tih tužbi. Ako nije moguće, dakle ako mi ne možemo riješiti nestale, ako ne možemo riješiti to što je opljačkano i ne možemo riješiti način na koji će se to rješavati u slučaju ratnih zločina ili sumnji na ratne zločine, onda, po mom mišljenju, ne trebamo ovo pitanje tužbi za genocid niti stavljati na dnevni red, jer nema smisla o njima raspravljati. Ali ako možemo, onda, po mom mišljenju, ima smisla raspravljati o tome. I to je sigurno jedna tema koju, ja se nadam, se može do konca godine razriješiti da li imamo ili nemamo nešto s čim se može raditi. Ali ne prije izbora u Srbiji. Sariš Pramerc, haški tužitelj, doveo pitanje obilježavanje akcije Oluja i rekao je da ostavlja hrvatskim vlastima da odluče treba li tu akciju obilježavati ili ne. Kakav je vaš stav o tome? Pa hvala mu. Na sugestiji? Ne, mislim, hrvatske vlasti će odlučiti. Pa naravno da će odlučiti. Pa kakve to ima veze s njim? Je li ikada obilježavanje akcije Oluja dovedeno u pitanje u krugovima nove vlasti? Nikad. Niti je na moje uši iko ikad od bilo koga iz evropskih ili bilo kojih drugih zemalja bilo šta, ne doveo u pitanje, nego uopće spomenuo to kao temu. Sudjelovali ste u Turskoj na sastanku prijatelja Sirije. Je li povlačenje INA-e iz Sirije bio mudar potez, s obzirom na to da Hrvatska nije članica EU?
Pa to nije bilo procijenjeno samo temeljem toga kao sad da li će se povući ili ne. Naprosto se nije više moglo raditi. Postalo je preopasno i odgovarate za živote tih ljudi i ne možete ih ostaviti u situaciju u kojoj se vrlo lako može dogoditi da stradaju. S druge strane, ova vrsta povlačenja pod međunarodno nametnutim sankcijama se smatra nekom vrstom više sile, vis major, pa onda se primjenjuju neka druga pravila. I treće pitanje je kakva je sudbina situacije u Siriji, dakle što će se tamo dogoditi. Biti će neko vrijeme nakon. E sad, da li je to vrijeme nakon ovog režima, da li je to vrijeme nakon ovih okršaja pa sa istim režimom, to je... Kako gledate na ulogu Asada, Bašara al-Asada, bi li on treba otići s vlasti po vašem mišljenju? Pa on je sad očito već u jednoj situaciji u kojoj je na dnevnom redu samo ta tema koja je najbolja izlazna strategija. Mislim da je sad ta situacija aktuelna. Vi znate da je Kofi Annan kao izaslanik Ujedinjenih naroda i Arapske lige je predložio onaj svoj plan od 6 točaka. Ali nije zatražio odlazak? Ne, dapače. On je rekao da tu se uspostavlja komunikacija, recimo neka vrsta razgovora sa svim stranama. Ali po reagiranju međunarodne zajednice, a ja bih rekla i ovih ključnih zemalja koje nisu u toj grupi kao što su Rusija i Kina, vidi se da je tu zapravo se razmišlja na koji način to riješiti u smislu neke izlazne postepene strategije, ako je moguće izbjeći libijsku situaciju ili model koji se tamo dogodio i na jedan, reći sa manjom brutalizacijom društva. Je li Hrvatska dala podršku opozicijskim snagama? Hrvatska je dala prvo pomoć izbjeglicama, drugo u ovoj grupi Prijatelji Sirije naša pozicija je podrška ukupnoj opoziciji. To je jedna nijansa ovdje jer imate sirijski nacionalni kongres s jedne strane, imate nacionalni koordinacijski odbor, recimo, koja je opozicija koja je unutar Sirije postojala godinama i imate Sirijsku oslobodilačku vojsku koja je unutar Sirije. Što se tiče arapskih revolucija, smatrate li da su i danas Tunis, Libija, Egipat na putu na kojem su bili prije godinu dana? Ja sam sad, baš kad sam bila na ovom sastanku u Istanbulu, sam imala bilateralne sastanke sa ministrima vanjskih poslova Maroka, Alžira, Tunisa, Libije i Egipta. Upravo zato što želim s njima uspostaviti komunikaciju da vidimo da li bi njima, a to će biti tema Croatia summita ove godine, da li bi njima, između ostalih, koje nisu zemlje koje idu prema članstvu Evropskoj uniji, ali da li bi moglo u izgradnji njihovih institucija pomoći nešto od ovog iskustva koje smo mi tu stekli gradeći svoje institucije u evropskim reformama. Najavili ste ukidanje veleposlanstava, odnosno diplomatsko-konzularnih predstavništava nekih. Međutim, spominje se otvaranje veleposlanstva u Kataru. Je li to točno? Točno. Točno je otvaranje veleposlanstva u Kataru. Ja bih voljela kad bi mogli otvoriti još na 3 točke barem veleposlanstva gdje potencijalno imamo velike interese i velike mogućnosti. A interes sa Katarom? Interes sa Katarom, primarno, naravno. Primarno je u čemu? Gospodarska suradnja? Gospodarska suradnja, naravno, na energentima u prvom redu. Ali Katar postaje veliki politički igrač u svjetskim razmjerima. Postoje i u svojoj regiji, u svjetskim razmjerima, ali u ovom trenutku za nas je naravno taj gospodarski element što se Katara tiče vrlo važan, ali je vrlo utjecajan. Evo, vidjela se i na ovim sastancima Prijatelja Sirije u kojoj mjeri Katar igra važnu ulogu. Mi smo već bili na pola puta uspostavljanja dosta uspješne gospodarske suradnje, naročito na području ukapljenog plina, pa onda se od toga
odustalo, odnosno nije se realiziralo kao što često bivalo. Međutim, to je bez daljnjega za nas interesantno. Imamo mi još nekoliko destinacija, tako da ono što mislim da treba napraviti, upravo smo sad krenuli s tim, napraviti jedan pregled konzularnih predstavništava i vidjeti na kojim mjestima možemo ukinuti konzulate gdje ne čine nikakvi smisao, nema razloga, a gdje eventualno još veleposlanstva nama... Kako stoji konzularno predstavništvo, na primjer, u Tuzli? Ima li smisla uopće tamo imati predstavništvo? Tu na stolu mi stoji cijeli pregled poslovanja konzularnih predstavništava i načina na koji oni rade. Bili ste u Washingtonu na sastanku sa Hillary Clinton. Hrvatska postaje i jest partner SAD-a u ovom dijelu Europe. U kojim pričama? Dakle, mi smo njima potencijalno partner kao zemlja koja može stabilizirati regiju, koja je sa svim poteškoćama, sa svim, pa ako hoćete, i negativnim imidžem iz 90-ih, uspjela u ovih 10-11 godina se transformirati prema nečemu što je na, barem sa potencijalima, normalne, pristojne, srednje razvijene zemlje i u tom pravcu ide. I sa tog stanovišta Hrvatska sama po sebi je upotrebljiva da bi se motiviralo druge zemlje u regiji da krenu tim pravcem. Još jedna stvar koju mislim da se moramo pokazati tek sposobni da jesmo, ali ja sam uvjerena da smo sposobni, a to je da osmislimo načine partnerstva i suradnje sa zemljama u regiji gdje možemo koristiti znanje koje smo mi stekli. Imate u reformama. Imate li već ideja konkretnih? Imamo. Svašta imamo tu. Ideja da se proba iskoristiti, recimo, mi formalno gledano moramo raspustiti naš pregovarački tim jer smo pregovore završili, najviše pregovaračkog tima. Faktički, to je jedan naš, po mom mišljenju, izrazito vrijedan intelektualni proizvod. I koji biste rentali? Koji moramo svakako nekako strukturirati. Koji možemo, i sada naši ljudi odlaze na poziv pojedinih zemalja, odlaze pomoć na pojedinim temama. Najavili ste svojevrsni zaokret vanjske politike i u hrvatskom fokusu sada je i Turska. U kojem dijelu biste surađivali? Gdje vidite zajednički interes? Dakle, nama je Turska zanimljiva svakako gospodarski, to uopće nema govora. I s druge strane nam je zanimljiva i politički, obzirom na tu širu regiju, pa recimo i sad kad vidite hrvatski interesi direktno, pate, da tako kažem, odnosno imaju posljedica od situacije u Siriji, a tu će sigurno zemlje koje su u tom neposrednom susjedstvu imati velike utjecaje. Da, Turska je tu izuzetno angažirana. Međutim, s druge strane, kako gledate na otvorenu podršku Turske i Erdoana nuklearnom Iranu? Pa ako ste vidjeli, premijer Erdogan je rekao da je nuklearna bomba ili nuklearno oružje je direktno protiv islama. Dakle, da je to nešto što je čemu se protivi Kur'an i da nuklearno oružje nije nešto što, drugim riječima, na jednoj fundamentalno kulturnoj i religijskoj, ali u širem smislu religija, naravno, sastavni dio kulture, dakle, civilizacijskoj razini, je istovremeno dok je branio pravo Irana na nuklearne istraživanja u medicinske, znanstvene i tako dalje svrhe, sve ove svrhe koje Iranci navode, je na ovoj kulturalnoj ili civilizacijskoj razini odbacio nuklearno oružje. Godinama je zanemarivan odnos sa Rusijom. Rusija nam je, Hrvatskoj kao državi, imala pravo i zamjeriti neke stvari i nepoštivanje nekih dogovora. Potpredsjednik vlade Radimir Čačić bio je već u posjetu. Mislite li da se ti odnosi mogu popraviti? Apsolutno. Mogu i moraju i mislim da su već na jednom putu popravljanja i mi smo došli kao vlada sa tom idejom da je apsurdno da mi nemamo nikakve odnose ili vrlo slabe
odnose sa Rusijom, dok sve ostale zemlje ovdje su u različitim formama partnerstva i sve zemlje Evropske unije praktički na evropskom kontinentu su u različitim vrstama. Zašto je Rusija zanemarivana? I diplomatski kadar koji je slan u Moskvu. To ne mogu reći. Imali smo do sada sadašnjih pomoćnika u Moskvi. Samo ne može ali ništa. Ali bilo je i loših primjera iz loših. Tu se nisu rješavali problemi, recimo prostora. Različite stvari su urađene. Pa, ako malo bolje pogledate, zapravo od negdje 2000. cijela naša vanjska politika je bila koncentrirana na Evropsku uniju. Je li politički korektno da potpredsjednik vlade kojemu se sudi u Mađarskoj bude u nadzornom odboru tvrtke kojom upravljaju Mađari? Pa, politički, to nema veze sa političkom korektnošću. To ima samo veze s tim da li je procjena da je on u stanju taj posao raditi sa svojom snagom, energijom i znanjem. Ako sumnjamo u to, onda po mom mišljenju ne može biti potpredsjednik vlade, ne može biti u vladi ni slučajno. Ako sumnjamo da bi koristio svoju poziciju u vladi za neku osobnu korist. Takav čovjek ne može biti. Ako mislimo da ne, onda ovo nema nikakve veze. Je li nova vlast saznala ono što bivša nije odgovorila ili nije znala, zašto je odstupio Ivo Sanader? Ako su saznali, meni nisu rekli. ne, mislim da nije. Dakle, ne znam šta je bio neki konkretni povod, ali ili koja je bila njegova procjena ili koja je na njega utjecao. Ne znam, to ćemo valjda saznati jednog dana. I zadnje pitanje. Vaša izjava da, citiram, i žena bez obzira ima li ili nema partnera mora imati jednako pravo koristiti postupke medicinski potpomognute oplodnje, u dijelu javnosti je shvaćena kao zazivanje prava na mala vrata da i lezbijski parovi mogu imati dijete. Pa, mislim, što se mene tiče, to je jedno pravo koje postoji u mnogim državama svijeta. Načelni stav ide prema tome da i samohrani roditelji, samohrana majka i dijete su također obitelj, potpuno jednako kao i mama, tata i dijete. I ako je tome tako, onda žena, bez obzira na to da li je udata ili nije udata, mora imati pravo na taj jedan medicinski postupak liječenja neplodnosti. Gospođo Pusić, hvala vam lijepo što ste govorili za Al Jazeeru. Hvala vam.